jutro, poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreni studija. Udruga za umjetnost i stvaralaštvo ReArt otvorila je natječaj za sudjelovanje, izlaganje i prodaju umjetničkih i kreativnih radova na ReArt Festival kreativnom sajmu. Više o natječaju ovogodišnjem izdanju festivala reći će nam Valentina Grubačević, predsjednica udruge ReArt, koja je s nama danas u Otvorenom studiju. Pa dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Iako je ReArt, kažem, Osjećanima stvarno već dobro poznat, možda evo za gledatelje koji su iz drugih gradova i možda nisu čuli još za ReArt, kakav je to uopće festival, evo kada se on održava, s kojom namjenom je pokrenut to i kada? Pa evo, ReArt festival sada već provodimo 8. godinu, inače je festival umjetnosti i kreativnosti, što znači da zapravo okupljamo sve veći i veći broj kreativaca i umjetnika na jedno mjesto. Znači, festival traje 3 dana. Ove godine će biti od 24. do 26. lipnja, to jest u 6. mjesecu, tamo pred kraj ljeta, početak ljeta, kraj 6. mjeseca. Tako da svake godine mijenjamo temu festivala, jer se festival vodi književnim dijelom, najčešće, znači, dječjim književnošću. Ove godine će to biti tema knjiga o džungli. Tako da zapravo sve umjetničke stvari koje će se događati na festivalu će se provoditi na tu temu. Znači, okupljamo umjetnike od glazbenika, od vizualnih umjetnika, kreativaca do-it-yourself kulture, dječjeg stvaralaštva. Znači, jako, jako veliki spektar svega. Kada je to pokrenuto i zašto? Evo, koji je bio cilj? Jer u Osijeku do tada nije bilo zapravo takvih festivala. Da, pa znači, krenuli smo sa nekakvom glavnom tematikom da te kreativne, što se sad zovu kreativne industrije, zapravo dovedemo na jedno mjesto. Znači, da vidimo što građani, studenti, generalno ljudi izrađuju kreativno i da mogu se predstaviti publici, da mogu ostali umjetnici vidjeti, da mogu imati nekakvo mjesto za druženje gdje će se izmjenjivati te njihove umjetničke stvaralačke sposobnosti i gdje bi svi ostali posjetitelji mogli vidjeti što se zapravo stvara u gradu. Jer nama je to kao samim umjetnicima, stvaraocima bilo potrebno u to vrijeme i evo sad već 8 godina to traje vrlo uspješno i entuzijastično i dalje uspijevamo to raditi, tako da svake godine sve više i više imamo prijava, ali nažalost ne možemo svu tu količinu umjetnika i kreativaca primiti. Tako da veselimo se i ove godine svemu kogod se bude prijavio, ako neće proći ovaj put, onda će na nekom drugom izdanju ili tako kombiniramo. Ili vas iznenadilo, u stvari jeste znali koliko otprilike kreativaca u gradu takih koji imaju, možda evo kroz umjetničku akademiju ste mogli znati, ali ovako ljudi koji, ajmo reći, samouki i svašta rade zanimljivoga, kolika je li ta scena postojala nekako ili se ta scena sad s vremenom i zbog festivala ali i udruge počela stvarati? Pa na početku je bilo manjih, ajmo reći, broja prijava nego sada, znači sve više i više je brojeva prijava, jer zbilja je teško pri samoj prijavi sve to i selektirati, jel, vidjeti po kojim kategorijama i šta, koje bi zapravo umjetnike prihvatili. Generalno, ljudi su kreativni. I iako akademija već postoji skoro 20 godina, ne možemo reći baš da s akademije se ljudi prijavljuju. Znači, više to za nekakve baš umjetničke natječaje, ali za kreativni sajam su baš kreativci koji izrađuju ili su nešto vidjeli preko Pinteresta ili neke kombinacije svojih umjetničkih stvaralačkih procesa. Znači, baš ima svega i iznenađuje nas zapravo koliko kreativaca imamo. Mislim, ne javljaju se naravno samo iz grada Osijeka, nego imamo i šire. Imamo i iz Vinkovaca, iz Zagreba, nekad su znali doći iz Rijeke, iz Splita, tako da iz cijele Hrvatske i susjedne nam zemlje isto tako. Što nam onda evo 2022. donosi za ReArt? Jeste nešto posebno izuzeo ovo što ste rekli, dakle, znamo sad tematiku, je knjiga o džungli, ali što je ovaj za ovu godinu, dakle, pripremljeno? Koliko očekujete i ljudi, izlagača i tako? Pa evo, prošle godine, recimo, bilo je fantastično, jel, bome i vrijeme nas je poslužilo i tema je bila Mali princ, stoga je bilo puno, puno ljudi na livadi u Tvrđi gdje inače ReArt festival radimo, sad već
treću godinu na toj poziciji. Tako da očekujemo evo, veći broj ljudi i zapravo nadamo se kao, isti kao i prošle godine. Jer svake godine nam se i za natječaj za dječje stvaralaštvo rade znači jave se dosta škola, institucija i generalno znači umjetnika, tako da se nadamo još većem broju umjetnika, izlagača i svega. E sad oni se mogu prijaviti, natječaj ste otvorili 6. svibnja, kada i kako, do kada se mogu prijaviti, gdje, evo, možemo o tome samo proći sada malo. Da, pa evo, da, otvorili smo 6. svibnja, jer nam je jednostavnije onda staviti 6. lipnja kao kraj, da si znamo datum kada je početak i kraj. Pa evo, znači svake godine natječaj traje otprilike mjesec dana, gdje pozivamo sve umjetnike i kreativce da se prijave. Znači, radi se o zapravo natječaju, ajmo reći, našeg kreativnog sajma, gdje planiramo najvjerojatnije 35 do 40 izlagača svake godine. Sad, nekad ponavljamo izlagače, ovisi ko nam se prijavi, nekad imamo nove izlagače, znači zbilja različitih ljudi. Natječaj možete vidjeti na našim stranicama preko udruge ReArt ili ReArt festivala. Tamo postoji jedan obrazac prijavnice u kojoj se treba zapravo to ispuniti i na taj način onda šaljete svoju prijavu uz tri fotografije vašeg grada. Znači, te fotografije bi bilo bolje da su onako kreativnije, zanimljive, da su bolje rezolucije, da mi možemo selekcijski to vidjeti da li može proći ili ne i kako. I to se sve šalje na naš e-mail. Tako da, u pravilu sve je objašnjeno. E sad, kreativni sajam, iako ReArt festival traje 3 dana, kreativni sajam će biti samo 1 dan, to jest cijelu subotu. Znači, posjetitelji će onda moći samo taj 1 dan vidjeti kako ljudi izrađuju stvari, što izrađuju, moći će popričati sa umjetnicima na licu mjesta. U tom je razlika naspram nečega što je online, jel, ono što vidimo kao fotografija i nešto što je baš uživo gdje možemo popričati sa živućim umjetnikom. Jel, je li ima neki, šta i kako? Da se dogodilo da se neko prijavio pa eto, nije možda prošao 1 godine pa da se prvo prijavi pa prođe 2 godine. Jel imate takvih primjera, ljudi koji su ostali uporni i oni koji zapravo godinama izlažu na ReArtu? Imamo, da. Imamo svakakve prijave nam stvarno dolaze i stalni su upiti i ljude iznimno sve to zanima i mogu stvarno sve pročitati, ako ih nešto zanima mogu upitati. Tako da imali smo već i neki koji se ponavljaju i neki koji su po prvi put nisu prošli, pa evo sad su prošli da su nešto možda promijenili ili napravili ili su otvorili obrt ili neko pravno tijelo, jel s te strane nam je onda lakše primiti ljude nego da su samo fizičke osobe, jer barem imaju nekakvo pokriće i vidi se da se bave malo profesionalnije sa stvarima. Tako da, evo, zbilja imamo različitih primjera sad u ovih 8 godina. Da. Da, kad govorimo o toj kreativnoj industriji, sad malo ostavimo na tom isto i nekom određenoj dozi profesionalizma, koliko su tako ti, ja vam reći, kreativnih poslova, ajmo ih tako najbolje nazvati, ako već osnovimo nekakav obrt, sad bilo to ovako da onako, može uopće živjeti i koliko kod nas ljudi to doživljavaju uopće kao profesiju i oni koji se tim bave čak i svakodnevno. Vjerojatno postoji razlika, neko doživlja kao profesiju, neko mi dalje to hobi, nego je vjerojatno to pretpostavljam između zapravo nekako ono poluprofesionalno u Hrvatskoj. Da. Pa evo, primjer ljudi koji izlažu na ReArt festivalu, njihova iskustva većinom su da im ReArt festival služi kao nekakva odskočna daska za nešto što će onda kasnije krenuti u prodaju preko na online način ili bilo kako drugčije preko njihovih web stranica i tako dalje. Tako da zapravo na festivalu oni mogu vidjeti i upoznati ostale posjetitelje i ljudi mogu vidjeti baš kako oni to šta izrađuju.
Kupovna moć generalno kod nas u umjetnosti je jako mala, jer ljudi uopće ne razmišljaju na koji način, zapravo što oni kupuju, odakle je to. Znači, je li to nekakva masovna proizvodnja iz Kine i zato ima nekakvu takvu cijenu, ili je tu jednostavno uložen trud i sva upornost, ljubav, kreativnost i sve ono što ide uz nekakav umjetnički proizvod, kreativni proizvod i tako dalje. Tako da je tu nekakva velika generalna razlika naspram zapada, ajmo reći, i nas još uvijek. Iako mi u ovih 8 godina možemo vidjeti, ajmo reći, mali pomak napred, kada su ljudi malo više postali svjesni i o tome tko zapravo radi ono što oni kupuju. Mislim, nisu to samo proizvodi koji služe za estetiku, samo radi ukrasa ili nešto, iako je to isto jedan dio, naravno, umjetničkog dijela koji ono spada ili u dizajn interijera i svega ostaloga. Nego i generalno za upotrebu ili za učenje, edukaciju ili bilo šta. Mislim, to je različiti spektar proizvoda. Mm-hmm. Tako da, kupovna moć još uvijek ne, ali vjerujem da će se s vremenom promijeniti. S puno kolega umjetnika izvana sam pričala i puno kolega živi od umjetnosti i u Hrvatskoj isto, ali Puno je tu rada i truda svakodnevnog i najviše se to odnosi na online platforme. Jer ljudi najviše mogu na taj način i pronaći kupce. Kažem, ReArt je utoliko što je odskočna daska i to nam je drago. Evo. Da, u stvari često se, kad sam razgovarao sa izlagačima kod vas, najviše prodaju u stvari na moru tijekom sezone. Ali zanimljivo što kažete, za kupovinu, recimo, će ljudi pogledati više, uglavnom gledaju i kad se radi nešto o takvim stvarima kao što su samo dizajnerske, odnosno ukrasne, gledaju što je jeftinije, a toliko nije možda bitno, ne samo to što kažete koliko je trud uloženo, nego i po čemu je to specifično. Dakle, ljudi obično, ako imamo nekakvu jaku umjetničku scenu u nekakvom gradu, onda imamo i specifične dizajnove, specifičan jednostavno krug ljudi, ali specifičan život koji je poseban. Ako mogu još završiti sa ovim, jel ste dobro nadovezali. Pa da, zapravo bi bilo odlično kada bi ljudi prije nego što odu u nekakvu trgovinu kupiti nekakvu kinesku sliku koja ima nekakav motiv, možda razmislili, pogledali nekakvog lokalnog umjetnika u našem gradu ili bilo gdje, koji možda za istu tu cijenu čak ima originalni rad, još kvalitetniji, još zanimljiviji, gdje se može dogovoriti za neku cijenu ako bi već bilo, jel, nešto u nekakvom dizajnerskom prostoru ili bilo šta. Jasno, i to naravno ima svoju priču i to onda se nekako veže taj jedan suživo gradski život, ono što svi i želimo zapravo. Da nam je zabavno dok smo tu, jel, na zemlji, što se kaže. Postoje neki uzori, možda što se tiče festivala poput vašeg ovog, na koje možete vidjeti kako još možda narasti ili šta se još može uključiti. Jeste, koliko ste uključeni u turističku ponudu, imate li kontakte s turističkom zajednicom? Radi li se na to malo, vam reći, na kakvom širenju ovog što ste zapravo počeli prije 8 godina? Pa sporim koracima, nažalost, i voljeli bi da je to malo brže i malo učinkovitije, ili da je malo kvalitetnija ta priča između grad, turistička, udruge, kreativne industrije i sve ostalo. Inače, uzori, pa evo, mi kada smo krenuli sa festivalom, nekako sama nam priča je bila uzori. Vani se takvi festivali događaju na tjednoj bazi, ako smo u nekom zapadnjačkom velikom gradu, naravno. Kod nas Zagreb ima dugu tradiciju i Rijeka, Art Bazar, recimo. Znali smo se i mi kao umjetnici prijavljivati i vidjeli smo već i iskusili primjere takvih festivala, tako da smo, evo, na taj način i doveli to u Osijek prije 8 godina i ostvarili to. Međusobne suradnje konkretno sa drugim gradovima nemamo, ali ako je nekakva razmjena umjetnika ili nešto ideja, onda možemo tu na taj način komunicirati. Rekli ste, prošla godina idealno je bilo što se tiče barem vremenski sve, no bolje pandemijske godine, koliko su vam, evo, otežale rad bile, i obzirom da ne organizirate samo ovaj kreativni sajam, nego i festival, nego i druge događaje?
koliko je to sve na to utjecalo, koliko ste od toga uspjeli organizirati, evo, i što bi nas moglo, sad kad se malo stvari pokotvorile, dočekati ove godine. Pa da, prošle godine, kao što sam rekla, je bilo fantastično i evo, što se tiče vremena i ljudi. 2020. nam je bila onako svima šokantna, pa tako i nama. Iako jesmo napravili festival i baš iz tog nekakvog straha i svega i neizvjesnosti što se događalo, smo došli do nekakvih novih spoznaja i novih ideja. Tako da smo zapravo 2020. Započeli tu nekakvu priču obilaska našeg grada i, ajmo reći, određenih točaka ili spotova gdje smo napravili umjetničke instalacije, gdje bi ljudi mogli, kako ne bi imali kontakt međusobno, mogli obilaziti zapravo te lokacije i vidjeti umjetnost na različitim mjestima u gradu. Tako da smo to uveli evo 2020 i to nam je isto lijepo prošlo jer nismo znali šta nas čeka, jer nije se smjelo događati, jer događa i na javnim mjestima sa više ljudi. Onda smo na taj način riješili problem i to nam je bilo odlično. I onda smo sljedeće godine opet prenamijenili nekakve festivale, ili ipak Reart kao reciklaža cijelo vrijeme na neki način. I onda smo uvodili skulpture na jednom mjestu, ali opet sa nekakvim malim razmakom obilaska. Tako da je zanimljiva ta interaktivnost i već ako se događa ta neka situacija, kako ćemo se mi ponašati u takvoj situaciji, šta će iznjedriti iz takve situacije, tako da mislim da je evo, lijepo bilo. Što se tiče zapravo nastavka nekog rada u svemu tome, nekako čini mi se kod nas kad je u pitanju umjetnost, kad je pitanje bilo kakva scena, bila ona glazbena ili umjetnička na drugi način, počiva na entuzijastima. Kad govorimo o nekakvim festivalima, kao što smo prije recimo glazbenih imali i UFO koji je bio, kad je izrastao kao entuzijast, bio možda najbolji tada u prvim godinama, s vremenom nekako ili to splasne i entuzijazam, ali dođu neke životne realnosti, čovjek jednostavno mora se početi baviti drugim stvarima, mora negdje nešto i zaraditi. Opet puno udruga imamo koje se kreativnim nečim bave, ali opet kad pozbrojiš to sve i kad pogledaš ko su ljudi, ima jedno 5-6 ljudi zapravo koji se aktivno bave u Osijeku nečim. Koliko to može potrajati još ako ostane sve ovako na entuzijazmu i ljubavi i vidjeli se tu neki nasljednici među mlađima, ali već sad ih malo animirate da i sami počnu nešto raditi, organizirati. Da. Pa evo, mi smo ove godine imali natječaj za kreativni tim i ne možemo baš reći nešto previše da se ljudi prijavilo. Mislim, radi se o volontiranju, je? Ali opet, s druge strane, mislimo da raspisali smo taj natječaj iz razloga što smo htjeli malo više ljudi, ne zbog toga što mi nemamo ideja, imamo ih, ali kako bi neki drugi ljudi mogli isto tako svoje ideje prenijeti i vidjeti na koncu konca to, prenijeti to iskustvo kako je raditi na jednom festivalu. Jer meni recimo kad sam započinjala u civilnom sektoru išto raditi, to je bilo još za vrijeme faksa. Znači to iskustvo prenošenja rada na jednom festivalu unutar organizacije, ja bila presretna da sam mogla imati u tako vrijeme. Tako da i ovaj mali broj ljudi koji se prijavio, mislim da će puno dobiti time. Jer što će raditi s nama i što će vidjeti na koji način se to zapravo radi, koliko je to posla i iza toga stoji. I naravno da je vuče nas entuzijazam, ali dokad će to tako, ne znam. Mislim, to je ono stvar unutarnje kreativne energije. Sad ovisi kakvi smo kao ljudi. Mi se nadamo da će doći već druge generacije mlađih koji će onda preuzeti tu priču, ali to ovisi kakvi su oni, jel? Da li to žele, da li ih nešto vuče ka inspiraciji da to rade i dalje. Tako da. A ako ne, imat ćemo TikTok i razine druge. I ćemo biti svi samo online, pa evo, kad se vidimo uživo, onda ćemo biti na mobitelima, mislim. U nekim iznimnim situacijama radit će se posebni offline festivali. Da. Dobro. A do tada, naravno, dakle, od 24., 25. i 26. lipnja, ReArt, dođite, pogledajte, a vi koji se želite prijaviti imate vremena do 6. lipnja. Hvala vam što ste bili kod nas i najavili. Hvala. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste nas pratili. Doviđenja.